Idemo. Dobro jutro iz obitelji Miličević. Dobro nam došli. Danas je 30.10. Ili je? Je. Da ću te snimat. Ajde ti primi kameru. Jel držiš čvrsto? Da. Što da danas stihnem? Je ništa, već se stišće. Samo pazi da se vidi tatino lice. Danas je 30.10. Sutra je noć vještica, a dan poslije toga svih sveti. Pričat ću vam nešto o tome, a sad ja te idemo malo provoziti drona. Jer ima jedno zanimljivo istraživanje kojeg sam se sjetio danas i inspiriralo me za ovu temu. Za čim ljudi žale pri kraju svoga života, odnosno što bi trebao raditi za vrijeme života da ne bi žalio kada dođe onaj trenutak kad je gotovo. Može? Ajmo. Ante mi se naljutio, pobjegao u kuću, nema vožnje drona, fali nam jedan kabel. Ideja mi je bila da vam pokažem presjek ovoga što smo napravili ovdje, ali sad ćemo u biro ovo malo proći, ali ništa posebno, ljepše bi bilo dronom. Tema broj 1 za kojom najviše ljudi žalje na kraju svog života je da su svoj život potratili na nekakav besmislen posao, odnosno da su svoje vrijeme prodavali za novce. To je kompromis koji ja nikad nisam bio spreman napraviti. Gledam ne samo na jedan posao, nego gledam da je život onako potpuno neodređen, potpuno neisplaniran i da u ovisnosti o vlastitim interesima se moraš kretati. Svi imamo za jest, svi imamo di živiti, svi imamo krov nad glavom, samo je način kako si ti sretan i na koji način ćeš percipirati ono što radiš. Bavi se nečim smislenim da ne bi žalio jednog dana. Prije nego uđemo dalje u priču, Noć vještica ili Svi sveti je period koji se gledao sam neki dan od Graham Hancocka, sat i 15, predavanje o povijesti Noći vještica, općenito o ovome dijelu dana. Poanta koju mogu ja sažeti svega ovoga što je on bio rekao, ovo je zeznuto vrijeme, ovo je vrijeme gdje svjetlost nestaje i dolazi tama. Jedan su ljudi kroz povijest različite stvari radili da bi nekako kroz rituale sebe osnažili za periode zime koje dolaze. Jer danas mi živimo u izobilju, ali prije nije bio takav slučaj. Prije su ljudi trebali preživjeti tu zimu i nestašica, ovisi o plodu kako je bilo. Ako ti nije zemlja osigurala, znači da ti je Bog oduzeo. To je bilo jedno stvarno zanimljivo vrijeme gdje su ljudi bili dosta čvršći nego danas, siguran sam. Kad smo kod toga, pod broj 2 što se tiče ljudi. Ali je zato što nisu proveli dovoljno vremena sa svojom obitelji. I usko paralelno s tim, pod broj 3 je što nisu izražavali svoje osjećaje i nisu mogli postići dublje povezane veze, znači kvalitetnije veze, dublje veze. Kako Jordan Peterson kaže, nakon 40. 45. godine, nije kriza srednjih godina, nego je to jasna spoznaja da ovaj život nije ono što je bilo do 40. godine. Jer ti kad si mlad, vrlo lako ostvaruješ kontakte, puno nas je. I svi tražimo nekakvu interakciju i nekako društvo. Nakon 40. čovjek postaje naglo usamljeniji i onda shvaća da možda bi bilo bolje da je malo drugačije postoje te nekakve svoje početne uvjete u životu. Glavno je biti sa svojim obiteljem. Hoćeš da igramo Uno? Da. Hajde, dođi da igramo Uno. Mama će snimit kako mi igramo Uno. Može. Savršeno dobro. Samo jednu partiju. Samo jednu partiju? Ne dvije. Ne dvije. Da, dvije. Ajde, dvije. Ti miješaš, a ja bijelim. Ajde, sjedi se tu kod tate. Koliko je velika vatra? I sveća je mala. Mala, mala vatra, velika vatra. Mala vatra, velika vatra. Mali čovjek, veliki čovjek. Je? Mama, veliki čovjek, mali tata. Hoćeš ti podijeliti? Da. Ajde, izvoli. Svakome 7. Na petom mjestu je da nismo uzimali dovoljno odmora. A odmor nije ništa drugo nego inspiracija. Drugim riječima, ne moraš ti sad odlaziti od svojeg doma na nekakvo totalno strano mjesto i provoditi vrijeme sa novim ljudima da bi se odmorio. Osiguraj svoju mikrozajednicu, osiguraj svoj prostor u kojem živiš da je to odmor, da je to inspiracija, da je to način na koji ti uživaš u svemu tome. Jesi podijelio 8? Ja imam 7. Ti si to jako dobro... Ja imam 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pravo. Ti za jednog dečka od 4 godine jako dobro znaš zbrajati, znaš brojeve dobro. A sve zato što igra igru Uno. Čekaj. A, još dole. Može? Zelena? Evo imam. I imaš broj 9, ali je plavi, jel tako? Zato
ta svježina mozga, jer pričali smo već puno puta, ako ti u životu ne radiš na sebi, a nije stvar rad sebi, nego je stvar inspiracije, nego je, onda tvoj mozak propada. I jednostavno ne može biti toliko vitalan da kroz periode vremena zadrži samopouzdanje i sposobnost. Ja sam na redu. Nemam ni. Evo, ja ću onda sada plavo okrenuti. Jel sad to preskakanje smjera, jel to opet ti igraš sad? Da. Sad ti. I opet ti igraš, opet si preskočio smjer. Ali uno... Ne znam. Znam, vidim da ti imaš žutu, da. Pa baci žutu, ko zna, možda nemam. Nemam. A to si mogao bolje napraviti ili da si bacio žuti, dalje dole žuta. Ali ti bi bio na unu onda. Jaj, nema veze, naučit ćeš. Bitno je da učimo u životu. Daj. Jer ako učimo, onda zadržavamo našu snagu i našu sposobnost. Ko što sam neki dan svoje čeri rekao, pošto je dobila mobitel, rekao sam, ne da ti branim društvene mreže, ne da ti branim Snapchat, nego ne podržavam to da budeš manja i da ne ostvaruješ svoj potpuni potencijal koji bi mogla ostvariti. Nemam. Oh my God. Jednostavno možeš se ljutiti, možeš plakat, možeš biti nezadovoljna koliko god ćeš, to ne je stvar, to nije... Oh! Uno. Ajde opet. Ajde, miješaj. Ti miješaš, ja ne znam miješati. Dobro. I ove, ja dijelim. Dobro. Čan, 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 čan. Jel napraviti kompromis samo zato što je nešto teško ili teško komunicirati, nije najbolja opcija. Ni za njega, ni za mene. Uvijek je ispravan put najbolji put. Hvala kad ste još jednom bili sa mnom. Vidimo se nedjeljom 7.